Voli me? Ne voli me. Voli me! Znala sam! Ariela, nemoj biti luda! Moram ga opet vidjeti. Večeras. Galeb zna gdje živi. Ariela, molim te, izvuci glavu iz tih oblaka i vrati je pod vodu Dionije i Misto. Ja ću otplivat do dvorca. Flander će skakati da mu privuče pažnju i onda ćemo... Tu doli je tvoj dom!